Dame i gospodo, on se prekira od strane protivnika, a pobjednik nam dolazi iz crvenog kruga, pobjednik je Boško Mišić! Boško!
Paško. Thank you.
tehničkim nokautom u prvoj rundi, pobjednik sa crnom puta Štefan Leko.
pobjednik tehnički imenom autom, dolazi nam iz crnog kuta, Slaviša Sinović! Ovo je pobjednik ovaj odmrka i za Danim Dolje, drugi boksač Bosne i Hercegovine. Autom u prvoj rundi, pobjednik je iz crnog kuta, Petar!